komentar na izjavu Nike Kovača koja je opet malo uzburkala javnost kad govorimo o kondicijskoj pripremi naših nogometaša, da ne, oni ne mogu trčati 90 minuta, je to razlog lošijeg nastupa na svjetskoj smotri. Ne slaže se, Dražen, s tim? Bar po ono što smo pročitali. Ne znam, radi se o uglednim nogometašima hrvatskim koji su napravili impresivne karijere i to jednostavno s moje pozicije njih komentirati nije možda ni primjereno, ali to je za mene. Sad slušamo na svjetskom prvenstvu, nismo mogli trčati, a sad imamo smjenu generacija. Ja to ne razumijem. Mislim, hrvatska reprezentacija je pozvana na rezultat na najvišoj razini. Ona predstavlja nacionalni simbol i svatko onaj tko je vodi mora biti izložen kritici na onaj jedan način koji ima u sebi kvalitetnu analitiku, temeljne kvalitetne statistike. Mi niti smo bili outsideri u toj priči jer imamo igrače koji igraju značajne uloge u impresivnim svjetskim klubovima i to je jednostavno moje zapažanje da igrači koji u Realu, Bayernu, Interu, Sevilji, da ne nabrajamo dalje, mogu trčati na jednoj visokoj razini, onda dođu u reprezentaciju i ne mogu trčati. To je kao da Dražen Medić kaže, ne znam, moj Bevab ili Kolinger, a ne mogu oni nikad igrati u ozbiljnom klubu. Pa jasno, mislim, ne bih htio, meni je malo i neugodno zbog toga, ali nešto što kristalizira društvo, odnose, pogotovo to je naše, to je hrvatsko, i mislim da bi je svatko trebao sa jednog kvalitetnog analitičkog aspekta reći. I ono je sve tu jasno, kao što sad mi nije jasno kad Crna kaže da je smjena generacija. Koja smjena generacija? Mi imamo igrače za bika ubiti. To su igrači koji danas su najznačajniji igrači u Ligi 5. Najjačim klubovima. Imamo poziv gledatelja, pa da čujemo.